Adla Kahrić. Ljupka, 24-godišnjakinja iz Vezirskog grada Travnika, uvodi nas u priču o sebi. Nekoć su je zanimali muzika i slikarstvo, a danas nauka. Nauka je u njenom slučaju prevagnula. Ja sam završila na Prirodno-matematičkom fakultetu genetiku na odseku biologiju, te samim tim kroz fakultet sam se usmjerila na ovo. A prije fakulteta imala sam, da kažem, veliku ljubav prema umjetnosti, no mislim da je to primarno zbog toga jer sam živjela u gradu u kojem baš, da kažem, nije možda bila u smislu nauka toliko razvijena, te samim tim sam se okrenula kao umjetnost. Međutim, kako sam sve više i više čitala, trenutno aktuelna naučna istraživanja, mislim da je to ono što je prevagnulo pri samom završetku srednje škole, te sam odlučila da svoj život posvetim nauci. Njeno bosansko ime se danas vezuje za jedno svjetsko – nacionalna geografija. Adla nije marila za činjenicu da dolazi iz jedne male zemlje. Napravila je prvi korak. Korak koji joj je učinio primjećenom i izvanrednom. Aplicirala sam na konkurs koji, naravno, može da se pronađe na stranci, te samim tim imala sam, da kažem, dosta sreće, ali samim tim imala sam dosta izgrađene karijere, tako da sam udobila uspješan i pozitivan odgovor. Primarni zadatak u okviru nacionalne geografije je da sam voditelj za istraživanje koje je bazirano na ražama, odnosno kako ekološko-populaciona istraživanja, tako i dijagnostika različitih bolesti koje se mogu pojaviti na ražama. I primarno ću biti bazirana na Jadranskom moru. Smatram da mi je to najveći korak u karijeri, jer postići tako enormno velik uspjeh smatram da je jednostavno govori do kojeg sam nivoa došla u samom cilju kada je naravno pitanju nauka. Adla želi ostati, želi snove živjeti u svojoj domovini. Međutim, ako za nju mjesta pod bosanskim nebom ne bude, poručuje. Primarno mi je da ostanem ovdje, ali ukoliko možda država to ne primijeti, dođe do nekih određenih komplikacija, naravno da ću svoje znanje iskoristiti u nekoj drugoj zemlji koja će me sigurno možda bolje dočekati i gledati me kao važnu ličnost i kao osobu koja ima korisno znanje za takvu državu. Svjesna je da joj je titula voditeljice projekta pri nacionalnoj geografiji otvorila vrata, kako u našoj zemlji, tako i širom svijeta. Nadamo se da će ipak ući na vrata naše zemlje i ne biti samo jedna u nizu onih koji bolje sutra dočekuju ispod tuđeg krova. Thank you.